Mile Bogović je razotkrio krive prijevode originalnih spisa i krivo citiranje arhive, gdje se ubacuje u oba slučaja riječi Srbin, srpski i slično. Marko Jačov je krenuo u Vatikan, da parafraziramo naslov njegove knjige, u balkansku misiju u Vatikan. Na ovoj slici vidimo izvorni tekst i ubacivanje riječi srpski, Srba i slično. To je ovaj dio gdje se krivo prevodi original. Brojevi ispred označavaju brojeve spisa. Na ovoj slici vidimo gdje je Jačov krivo citirao tekst originala u koji je jednostavno dodao riječi srpski. Sve su ovo samo neki primjeri te se ovako u oba slučaja, dakle, s krivim prijevodima i s pogrešnim citiranjem originala može ići u nedogled. Ovakvu praksu Marko Jačov nije stvorio, nego ju nastavlja. Prethodnici su mu Aleksa Rivić, Nikodim Milaš, Jovan Radonić, da spomenemo samo neke. Niti jedan od njih nije razjasnio na temelju čega sebi dopušta takve prijevode i pretvorbe, pa to ne čini ni Jačov. Osim ova dva tipa pogreški postoji i treći. Naime, riječ Servijanion prevodi kao da je riječ o Srbima kao narodu ili naciji, međutim taj pojam se općenito koristio za pravoslavce. Naprimjer, gdje je bilo jasno da se radi o Bugarima, koji su Servijani po vjeri. Naprimjer, ruskog cara se u jednom slučaju zove Srbinom a katoličkog šokcem, gdje ni šokac ni Srbin u tom kontekstu nisu narodne odrednice nego vjerske. U usporedbi s time, riječ Hrvat nikada nije značila vjersku odrednicu. Etimološki gledano, riječ svas je označavala i roba. Tako je u jednom slučaju Hrvat Ljutiša završio kao Srvas. Jedan od naših 7 Hrvata, Ljutiša, već je 2 mjeseca zaposlen na imanjima splitskog velikaša Petra Crnog, koji je u zaleđu Splita držao velike zemljišne posjede. Ja često nam pokrijem nekada djela, dnes se skupno s njegom gledam. Živi ja, Ljutiša! Ljutiša ne radi za plaću. On je odnedavno Petrov servus, odnosno rob. U težak položaj došao je pozajmivši 2 dukata od Petra Crnog, ali kad je došlo vrijeme da vrati novac, nije ga imao. Stoga je bio prisiljen dug otplatiti ropskim radom, što je u to vrijeme bio uobičajen način zamjenske naknade. Četvrti tip pogreške je njegovo potpuno zanemarivanje višeznačnosti riječi Vlah, o kojemu postoji ogromna literatura, u povijesnim priručnicima, enciklopedijama i stručnoj literaturi. Jačov sam piše zbog čega je išao u Vatikan. Pa citiramo, rad na ovoj knjizi bio je sastavni dio mojih obaveza kao naučnog saradnika Istorijskog instituta u Beogradu, na projektu Istorija srpskog naroda pod tuđinskom vlašću od 16. do 18. veka, i piše, svoja naučna istraživanja u arhivu Kongregacije za propagandu vere vršio sam pod neposrednim nadzorom akademika Radovana Samardžića, koji me je i osposobio za ovu vrstu posla. Nije imao materijalnu podršku samo srbijanskih institucija, nego i Vatikana. Pa se u tom kontekstu Jačov zahvalio profesoru doktoru Pieru Dupreju, Pier Dupreji, sekretaru Katoličkog komiteta za suradnju i sekretarijata za jedinstvo kršćana. Dobro. Da pokušamo razjasniti i objasniti od kad taj ulazak u Vatikan i u Vatikansku arhivu postoje. Evo, snimke. Koga vidimo? Ovdje gledamo kardinala Đivića, iza njega je jedan čovjek, evite ovaj zbrk koji ima sjednom kosom. Njegovo ime je Marko Jačov. Lijevo do... Evo ga, taj. To je Marko Jačov. Sad, to je prvi put u hrvatskom prostoru. To je Marko Jačov. Ovo što vidite, ovo je dodjeljivanje počasnog doktorata koji je isposlovao Marko Jačov, sad ću reći ko je Marko Jačov, desnoj ruci Ivana Pavla II. Kardinalu Đivišu. Kako je on došao do kardinala Điviša kao istraživač? I ko je on uopće? Evo ga. Kada počinje Srbi, dakle, u kontekstu memoranduma, njihove službe su vrlo ozbiljne službe. Ide se vrlo studiozno. Vrlo studiozno. Kreće proces za, možemo to reći, u kanonskom smislu, rehabilitaciju Stepinca, beatifikaciju. Ključna osoba je opet Sanu. Oni šalju masovno svoje ljude u Rim, u Vatikanske arhive, šalju ih na crkvena učilišta, sponzorira ih recimo Acione Katolika. Mi ih sponzoriramo. Italijani, to njima je ekumenizam. Ne razumiju narod Srpske pravoslavne crkve. To njima sve nekakva spiritualnost, ne znaju. Ko njega šalje tamo? U Vatikan. U arhive. Šalje ga akademik Radovan Samardžić. Ko je akademik Samardžić? To je akademik Sanua. A Sanu je arhitekt, Milošević, arhitekt svih zločina.
zajedno sa Kosom. Čime se bavi taj akademik Samardžić? On imao široko polje interesa, a jedno, između ostalom, bavio se srpskim identitetom Dubrovnika. Sjajno. Srpskim identitetom Dubrovnika. Eto, on ga šalje, kao jedan od moćnih ljudi. Mislim da je Marko Jačkov, on je rođen u Dalmaciji, taj Marko Jačkov. Mislim da je u Kistanjima, ali tu ću uzeti zadršku, ali rođen je u Dalmaciji. Dakle, Marko Jačov je rođen u Dalmaciji. Samardžić ga šalje kamo? Istražuje ga, dakle, kada je Stepinac, da istražuje srpsko podrijetlo Dalmacije. On je u Vatikanske arhive ušao i njegova teza, zato su ga Talijani prihvatili, zato i napredovao u talijanskoj hijerarhiji, jer od Dalmacije imaju, kao i u Drugom svjetskog rata, četnici i talijanski fašisti. Imaju isti cilj. Dakle, delegitimirati, dekonstruirati hrvatski identitet Dalmacije. Kao što većina talijanske historiografije smatra Dalmaciju talijanskom zemljom. Ne? Da, jednako je Jačov, njegov zadatak je bio, osim u Vatikanskim arhivima sve to istraživati, dokazati, to u njegovim radovima se vidi, on negira hrvatski identitet Dalmacije i iznosi tezu, šta je našo u Vatikanskim arhivima, to se može svakako nateći, da su svi Vlasi, svi Dalmatinci zapravo Srbi. Znači, kao što su nekad nas dva brata skupa ratujemo, četnici i fašisti Mussolinijevi, sada Tommaso del Era, mali iredentist koji se posvađa s Opus Deom i cijela ta ekipa talijanske historiografije koji mu daju mjesto na sveučilištu u Leču i on širi te ideje. On se bavio i Venecijom, mnogim drugim stvarima, prekratko je vrijeme. Ali je ključno da je on radio isto što i Talijani. Samo sa druge strane. Pa to su Otrečki sporazumi 50 godina ili tako je. I on jednostavno u Italiji. Ali sada imate jedna zanimljiva stvar. Mi vidimo da on daje počasni doktorat, ovo je ekskluziva. Da, molim još jedan put ređu, samo da mi dakle, vratimo. On, evo ga, to je gospodin sa brkovima i ovom s jednom kocom, to vam je Marko Jačkov, sveučilište u Leču. On ovdje daje doktorat? Počasni doktorat tajniku, desnoj ruci, Ivana Pavla II, kardinalu Đivišu. E sad, kako je on? A kako je došao da koji je? Sad, to je pitanje, te su to ozbiljne službe, šalju ljude. Vi znate da se iz Beograda nijedan Englez ili iz Sarajeva, ako je bio sam, nije vratio nazad ili lord neki, da nije oženjen Srpkinjom. Tajne službe sve prate. Ciljaju, usmjeravaju i tako dalje. To je jedna vrlo ozbiljna organizacija, za razliku od naših, neću ih sad previše hvaliti, ali su dobri u zlu protiv nas. Da. Dakle, on nam ženi Poljakinju. Gospođu Poljakinju, dakle, koja se zove Marija Domin, s njom dobiva sina Miloša. Kako je Marija Domin, poljska istraživačica, koja je imala ulaz kod kardinala Điviša. On preko nje dolazi do kardinala Điviša i njemu su sva vrata bila otvorena. Kardinal Đivić je bio srcem i dušom za Stepinca. Srcem i dušom. Znači, on tu sad misli da on tu... Ali vam samo hoću reći šta su oni bili sposobni napraviti. Sposobni su. Ali pazite, kad je Jačkov napravio sve što je trebao, ušao u talijanske institucije, delegitimirao hrvatski dalmatinski identitet kao i talijanski historičari. Dakle, on se razvodi od te žene i to na jedan vrlo bezobrazan način. Proglašava je psihijatrijskim bolesnikom. I on nam je sada autoritet u Europi za Dalmaciju. Dakle, on nam objavljuje te svoje pamflete u reviji koja se zove La Civiltà Cattolica. To je revija, poluslužbeno glasilo politike Svete Stolice, čiji nijedan broj ne može izaći bez da ga ne vidi državni tajnik. I tamo vam Marko Jačkov objavljuje. Ali ono što sam tada primijetio kod tih stranaca, jer tu su dolazili profesori, stručnjaci iz europskih zemalja sa raznih sveučilišta, a također i teolozi, i biskupi, ili stranci, ne dakle samo naši. Kada se govori o odnosu pravoslavaca i katolika, oni misle da se mi tu nekako sukobljujemo zbog njihovog pravoslava. A oni samo zbog našega katolištva, a tu nema nikakvih veza, a to se pokazalo i po tome što oni nam nisu kao subesjednike slali one teologe, stručnjake u teologiji, nego one koji su poznavali Jasenovac ili nisu ga poznavali onako kako to jesu. Pa bili su čak i nevjernici. Bili smo jednom sa onim memorandumašima što je već ovdje rečeno. Dakle, oni su u razgovoru, nije se moglo uopće primijetiti da oni vjeruju
i u Boga i u Oca i Sina i nikak, ništa, to je njima ni važno. Ali što se tiče ovoga obrane srpstva, jer i tu su oni sve jer arsenali izvlašili, dakle nije to bio sukob između vjere koju ispovjedaju katolici i između vjere koju ispovjedaju pravoslavci. Treba biti na jasno, kad je došao patrijarh Irinej u Dalmaciju, jer on je išao posjediti srpske zemlje, srpske krajeve. I to treba se pripojiti, jer sada nije, ali treba pripremiti. Pokušali smo ratnu opciju, nije uspjela, sad ćemo, imamo jednu drugu opciju, memorandum 2, pa ćemo to raditi na taj način. Dakle, to je ta svijest. Nije to grešna želja da oni brane svoj narod, svoju državu. Ali ne smije nikada jedna duhovna institucija kao što je crkva suobličiti se sa državnim političkim ciljevima koji prihvaćaju i nasilje i laž i sve drugo. U tome zapravo je bit ovoga problema koji ja ovdje obrađujem. Što crkva zapravo slijedi one političke programe srpske države.